Svećenik u crkvi je doživio mistično i čudesno iskustvo. Gabriel Lichtig podijelio ovu priču jer želi da svaki katolik na licu zemlje doživi ovo otkrivenje. Gabriel prije nego je postao svećenik nije bio baš neki vjernik. No 2007. godine otišao na ispovjed u kampusu sveučilišta u Missouriju. Tamo je tražio Gospin zagovor. Kada se ispovjedao, sjeo je u klupu i nije znao što treba sada raditi. Promatrao je ljude oko sebe, a primijetio je jednog svećenika iza sebe u klupi. Kako taj svećenik gleda na oltar. Gabrielu je bilo čudno u što taj svećenik tako gleda na oltaru. Gabriel je pogledao i vidio na oltaru zlatni instrument i unutar njega nešto bijelo. Pomislio je što se ovdje događa. Za njega je, kako kaže, Euharistija bila mrtvi predmet. Danas kaže, razlog zašto nisam bio okrenut prema oltaru je taj što nisam shvaćao što se tamo događa. Iz bilo kojeg razloga, a vjerojatno ih je bilo mnoštvo, bio sam slijep za stvarnost koja se događala. U jednom trenutku, odlučio je da čini gledati u oltar pažljivo i smireno. Promatrao je. Ostao je smiren, no onda odjednom dogodio se prizor ispred njegovih očiju kao usporena snimka. Iako se ništa nije čulo, no dogodilo se nešto što je bilo jedno od najglasnijih stvari koja mu se ikad dogodila u životu. Potpuno ga je nešto obuzelo. Gabriel govori, odjednom, kao u trenutku praska groma, otvorile su mi se oči. Moje cijelo biće je drhtalo i znalo što svi u crkvi rade. Klanjaju se i štuju kralja Isusa Krista, gospodara svih gospodara. Gledajući euharistijskog gospodina u stranci, znao sam, ovdje je živa osoba. Ta osoba je jednako stvarna kao i svaka živa, dišuća osoba oko mene, gledao me. On je živ, on me gleda. Duboko u svojoj duši čuo sam riječi euharistije osoba. Taj trenutak ostavio toliki trag da sam na kraju počeo ići svaki dan na svetu misu. Pridružio se sjemeništu i konačno postao katolički svećenik. Gabriel kaže, želim da se i tebi to danas dogodi, da tvoja duša doživi to mistično iskustvo i spoznaju, on nije mrtav, živ je i u tom stranci gledate. Idite iskreno se ispovijedite, primite Isusa što češće u stanju milosti, provodi vrijeme s njim. Izvan mise, bilo u tabernakulu ili u kapelici klanjanja u vašoj blizini. Isus je osoba, osoba s kom treba provoditi vrijeme. On nije mrtav predmet, već živi i slavni gospodin. Blago onomu koji se ne sablazni na mene nalazim u Bibliji. Svjedoči svećenik Gabriel.